Tajna mjehurića u hljebu. Hej, ja sam danas naučila nešto baš zanimljivo o hljebu, pa želim to podijeliti s vama. Znate one male rupice koje vidimo kad presiječemo hljeb? One nisu napravljene tek tako. To su zapravo mali mjehurići zraka, a te mjehuriće pravi kvasac, sitna nevidljiva stvorenja koja pomažu da hljeb naraste. Kada se kvasac pomiješa s brašnom i vodom, on počne jesti šećer iz brašna i dok jede pravi plin koji se zove ugljikov dioksid. To je zrak koji pravi balončiće u tijestu. Zato tijesto postaje sve veće i mekše. Kada tijesto stavimo u pećnicu, toplina uzrokuje da ti balončići postanu još veći. Tako hljeb naraste i postane mehak i pahuljast. Kada se ispeče i ohladi, svi ti mjehurići ostanu zarobljeni unutra i zato vidimo rupice. One su tragovi koje je kvasac ostavio dok je radio svoj posao. Naučila sam i da različiti hljebovi imaju različite rupice. Ako je tijesto duže odstajalo, bit će više mjehurića. Ako se koristi drugačiji kvasac, hljeb će imati poseban miris i drugačije rupice. Zato svaki komad hljeba ima svoju malu priču. A sad, kad vidim one rupice, tačno znam kako su nastale i meni je to baš super.